Mostar je bio domaćin 7. međunarodnog judo turnira Borsa Open u organizaciji judo kluba Borsa iz Mostara. Na ovom izuzetno jakom turniru nastupilo je više od 1300 natjecatelja uzrasta od 8 do 20 godina iz 28 europskih zemalja. Ozračje je bilo fantastično, što potvrđuju izrazi lica onih koje smo zatekli u dvorani na Bijelome brijegu, a koji nisu niti krili oduševljenje viđenim sportskim spektaklom. Predobar, prejak, svake godine sve bolji i bolji, 1300 takmičara, to sve govori odlično. Zahvalio bi Zadru na gostoprimstvu i na svemu. Odlično, sve ide ok, dobri su rezultati, jako takmičenje i to. Izvanredan turnir, mi smo stvarno svake godine ovdje od početka, pa čini mi se da je ovo jedan od najjačih turnira, sigurno u regionu i šire. Neki nas spoređuju da po broju natjecatelja smo blizu nekih brojki od zimskih olimpijskih igara koje su bile u Sarajevu 1984. godine, međutim, to je jedan drugi rang turnira, tu je bilo 6 sportova, zimski sport, olimpijske igre, organizirani pod okrilje međunarodnih, odnosno olimpijskih komiteta, dok smo mi tu bili, jedan klub koji je kroz 7 godina ostvario takav turnir da je postao svojevrsni brend u Bosni i Hercegovini što se tiče sporta i što se tiče turističke promocije. Što se tiče ovoga 7. međunarodnog judo turnira Borsa Open, on je okupio oko 1200 natjecatelja iz 26 država. Tako da smo u odnosu na prošlu godinu ostvarili jednu ogromnu progresiju. Ja se toplo nadam da ćemo i sljedećih godina ostvarivati još veću progresiju, da bi mogli dostići preko 40 država i da dovesti u grad Mostar. U odnosu na protekle godine postignut je EU standard, što podrazumijeva poboljšanu sigurnost, tehničku opremljenost, digitalizaciju, organizaciju većeg broja borilišta, a sudili su najbolji međunarodni suci. Organizacija je bila na visokoj razini i sve je proteklo u najboljem mogućem redu. Turnir je u odličnoj organizaciji. Organizacija ovih godina je premašila prethodne godine, jer mi smo svake godine ovdje sa većim brojem takmičara i prezadovoljni smo sa organizacijom, sa suđenjem, sa svime što je organizovano u judo klubu Borsa i inače naš prijateljski klub, i osjećamo se super ovdje u gradu Mostaru. Došli smo sa 20 takmičara i mislim da ovaj turnir ćemo baš onako da se potrudimo da bude jedan od uspješnijih za naš klub. Visoki pokrovitelj ovog turnira je bio predsjedatelj predsjedništva Bosne i Hercegovine Dragan Čović. U njegovo ime manifestaciju je otvorio i zaslanik i savjetnik Igor Planinić. Možemo se pohvaliti kako je sport jedna od oblasti u Bosni i Hercegovini iznimno uspješna i zato i ova manifestacija istinski predstavlja dodatnu medalju radu, trudu i uspjehu ovih sportskih heroja. Planinić je u ime predsjedatelja primio nagradu Zlatno odličje. Jedna od novina ovogodišnjeg natjecanja je digitalni sustav za vođenje turnira, tako da su sva borilišta pokrivena videokamerama, što je omogućavalo sucima video provjeru tijekom samih borbi. Borbe najmlađih uzrasta održavale su se u jutarnjim satima u sportskoj dvorani na Bijelom brijegu, a završne borbe u kategorijama za najstarije džudaše i džudašice, koje su ujedno bile i najzanimljivije, priređene su u večernjim satima. The impression of this tournament is it's a very big tournament and there are great fighters here. It's gonna be a lot of fun. It's my first time here. I like it a lot. I think the people are good and everything here is good too. It's hard to win, but I think it's not be a problem for me because I trained for this tournament a lot. Najbolji turnir što imam učestvovao. Balkan. Smo došli sa 7 takmičara, od toga 2 juniora, 1 kadet, 2 starija pionira i 2 mlađa pionira. Do sada smo uzeli 2 medalje za mlađe pionire, smo do 34 kg uzeli 3. mjesto i do 60 kg za mlađe pionire uzeli smo zlato. Prvo mjesto, prosto neočekivano da ovoliko zemalja dođe na ovakav turnir, svaka čast organizatoru i svake godine ćemo se truditi da dođemo na ovako veliki turnir. Mostarski judo klub Borsa, uz to što je uspio organizirati najbolje judaško natjecanje u regiji, u svojim redovima ima i prvaka Europe Petra Zadru,
kojemu se predsjednik Judo Saveza posebno zahvalio jer je donio najsjajnije odličje za Bosnu i Hercegovinu proteklih godina. Priprema ovog natjecanja trajala je više od 3 mjeseca, a koliko je događaj važan za Mostar, govore podaci da su uz već spomenuti broj natjecatelja, njih više od 1300 iz 28 europskih zemalja, u grad na Neretvi došli i njihovi treneri te roditelji kao pratnja, pa se procjenjuje kako je u Mostaru, samo zbog ovog turnira, za vikend boravilo više od 5000 gostiju. Pa iz Hrvatske je došlo puno klubova, ja sam iz Župe Dubrovačke, došao sam sa 6 natjecatelja. Tradicionalno dolazimo na Borsu Open, ovo je do sada najjači turnir, 28 zemalja. I mislim, definitivno vrhunska organizacija. Borsa Open je, ja mislim, u budućnosti jedan od najkvalitetnijih turnira na ovome području. It is getting better and better. We come here every year and it's getting better organized. The stronger tournament, the better players. So we are very happy to come here. Sure we will come back next year. Yeah. Inače, na prvom Borsa Openu 2009. godine natjecalo se oko 300 sportaša, a u međuvremenu turnir je izrastao u prepoznatljiv sportski događaj s kojim se po masovnosti i kvaliteti malo drugih sportskih događaja u Bosni i Hercegovini može mjeriti. U Europi se godišnje organizira oko 4000 međunarodnih judo turnira, a mostarski spada među 5 najjačih. Puno ljudi, evo, dolazili su iz svugdje. Vrlo radi dolazimo ovdje, dobri ljudi, i evo, nadamo se da ćemo svako ljeto dolaziti ovamo. Mogu vam reći da po cijeloj Europi idem na turnire, ali je izvanredno. Oduševljen sam da je sve super. 100% uče godine dolazimo svi, cijel klub dolazimo. It's good, for us it's very good because many competitors from Balkan states, yeah, there is a different style of judo and for us it's a very good experience. Of course, there is a lot of time now, we are a little bit tired. Organization must be a little bit think about next year to not pull in one day all age groups, but it's okay. We are judo, we are fight, and it's good. You see how many flags here are, many flags, many countries, and that's why top of judo, good judo. From our club is coming 5 judokas, and we have 6 medals. So we have 3 gold medals and 3 bronze medals. Voditelj odjela za komunikaciju s inozemnim klubovima Tomislav Vučić i voditelj odjela za tehničku potporu Darko Zelenika zahvalili su svima koji su pomogli organizaciji turnira, prije svega gradu Mostaru i Hercegovačko-neretvanskoj županiji. Vučić je istaknuo kako je organizacija bila iznimno zahtjevna, a s obzirom na sportsku infrastrukturu koju trenutačno Mostar posjeduje, dostignut je maksimum. Svaki početak je težak, tako je naš bio težak, međutim, evo zadnje 2 godine osjetili smo podršku kao i Federalnog ministarstva kulture i sporta grada Mostara, Sportskog saveza i vlade HNŽ-a. Ja bih se zahvalio gospodinu Nevenku Kercegu i gospodinu Ljubi Beštiću i Hasanu Šišću koji su pomogli pri organizaciji ovoga turnira nekim financijskim sredstvima, sve u skladu sa njihovim budžetima zaduženim za tu godinu. Pa evo, mi smo za ovaj 7. međunarodni judo turnir imali punu godinu dana da se pripremimo, dakle mi smo negdje u 5.10. prošle godine, odmah nakon 6. međunarodnog judo turnira, organizirali upravni odbor kluba i odredili neke strukture u organizacijskom odboru turnira, tako da smo kroz cijelu godinu naporno radili da bi postigli ovo što smo danas postigli, odnosno da smo u grad Mostar doveli top 5 judo turnira u Europi od otprilike oko 4,5 do 5 tisuća međunarodnih judo turnira koji se održavaju u Europi. Ovo je jedan od 5 najjačih. Nakon 7. međunarodnog turnira Borsa Open Mostar 2016. sljedeći korak bio bi dovođenje Europskog kupa u Mostar, ali to će biti moguće kada Mostar dobije novu sportsku dvoranu.